načelniku, dobar dan svima, dobrodošli. Velika vam hvala što zaista pratite rad muzeja i u svim našim gotovo aktivnostima ste, znači ne samo izložbenim, već i ovim programskim ste nam uvijek bili nekako dostupni, širili ono što mi radimo. A ova izložba je, po čemu je značena, znači 30. obljetnica Domovinskog rata, rad je odjela, povijesnog odjela svih kustosa, ne samo povjesničara, već je tu uključeno znači i drugi koji su pripremali, odabirali građu. Značajna je po tom što su prikupljeni gotovo svi značajni materijali koji su se odnosili na naše zborno područje. Znači ovdje možemo vidjeti i početke, ono što je preduvjeti bili za stvaranje jedne hrvatske vojske, znači znamo da je 30 godina, znamo da je naša vojarna koja je gotovo svaki treći, četvrti tenk da je bio iz naše vojarne. Znači značajne akcije, Bljesak, Otkos, Oluja, Južna bojišnica, Istočna Slavonija, znači gdje god su bili pripadnici našeg zbornog područja možemo pratiti kroz tekstove i kroz fotografije. Kao što je sam gradonačelnik spomenuo, možemo vidjeti zaista neke fotografije koje prvi put vidimo, jer nekako se to dogodi da mi iz jedne u drugu prigodu dobivamo nove materijale. Kao što se sad dogodilo, joj pa ja imam ovo i ovo. Ne, znate kako je to. Zapravo izložba i smisao muzeja određeno je prikupljanje građe. Znači da ova izložba bude poticaj mnogima koji su se prisjetili nekih fotografija ili nekih događaja, dokumenta koje su izuzetno važne za nas. Pa ovdje možemo vidjeti znači, originalne karte, možemo vidjeti zastave. Evo ovdje čak imamo od oružja jedan minobacač bjelovarske proizvodnje, što je vrlo značajno znači, u tom vremenu. Možemo povezati s našim stalnim postavom Domovinskog rata, gdje možemo vidjeti druge vrste naoružanja koje su se koristile, znači i priručne izrade i ono što je korišteno prije preuzeto oružje. Imamo, što je gradonačelnik isto spomenuo, možete vidjeti odore, svečane odore, radne odore, vojne i policijske. Zatim, jedan dio izložbe je makete, 30 maketa vojnih i policijskih oružja koje su se koristili u Domovinskom ratu. To su hrvatski vojni maketari i to je zaista vrijedno. Evo ovdje možemo spomenuti da postoji i dva, jedan tenk, 55-ica i jedan okus strela, bacač, koji je isto tako bio u Bjelovaru. Znači, zatim imamo isto vrijednu zbirku Hrvatskog vojnog muzeja Morha, plakati 91. 95. Na tim plakatima čak možemo vidjeti onaj poznati ono od Ljubičića Hrvatska. Onda možemo vidjeti plakat s potpisima svih Nobelovaca koji su bili. Evo, znači, zaista izložba ovaj puta prikazuje nešto što sve nekako je obuhvaćeno, ono najzanimljivije, najznačajnije. Dakako, autor izložbe je Mario Areljanović iz Hrvatskog vojnog muzeja Morha, voditelj, a izložba je popraćena jednim kvalitetnim katalogom. Znači, katalog isto tako će biti dostupan u jednom većem broju, pa će svatko moći dobiti informacije i možda nešto mu dođe kao ovo što smo spomenuli, da ljudi još nešto bi nadopunili ili tako nekako nešto predali u muzej, jer nama građa pristiže. Mnogi ljudi danas kažu, evo joj, znate, mi ćemo vam sad to darovati, jer vi to najbolje o tom brinete i tako. Moram pohvaliti Milana za ovu jednu krasnu publikaciju. Uz 30. obljetnicu Domovinskog rata, na brzinu sam je prelistao. Dakle, evo, jedan, rekao bih, presjek svega onoga što se događalo sa lijepim fotografijama unutra koji su i dio ove izložbe. Čuli smo neke komentare, ok, svako ima pravo na komentare da nismo dovoljno posvetili Domovinskom ratu, da nismo dovoljno posvetili uoči dana grada po sadržaja, pa evo, ja se ne slažem, imamo ovdje jednu krasnu izložbu, vjerujem da će biti dosta posjetitelja, imamo isto tako i one evo mogu odgovoriti na one sve prozivke da neće MORH sudjelovati, da neće biti tehničkog taktičkog zbora, da neće biti počasno zaštitne bojne, dakle, sve će to biti, tako da ne znam što više napraviti, u svakom slučaju dali smo sve od sebe. Dali smo sve od sebe da napravimo onako stvarno jedan dobar presjek i vezano uz dan bjelovarskih branitelja, ali isto tako mi slavimo i 25. godišnjicu od obilježavanja dana grada. Tako da ja vjerujem da će biti ponešto sadržaja za sve,
Grad će biti još dodatno ukrašen sljedeći tjedan, obnovit ćemo i zastavice, zastave, pročelja, dakle da to stvarno bude onako, rekao bih, dostojanstveno. A naravno, kome nije jasno, ja moram kao odgovorni osoba ovog grada voditi brigu i o epidemiološkim uvjetima, o epidemiološkoj situaciji, kome se to sviđalo ili ne sviđalo, ali jednostavno moramo poštivati te propise. Tako da, evo, vjerujem da će biti dostojanstveno, obilježeno, sa puno bogatog sadržaja. Jedan od tih sadržaja nalazi se ovdje u zgradi muzeja. Imat ćemo još neke dodatne popratne događaje i u knjižnici, sportske susrete, kulturne susrete. Evo jučer smo, danas nam je u posjetu stigao, to jest jučer je u posjetu stigao, ali danas ćemo, upravo je stigao u muzej i norveški veleposlanik, gospodin Hakan Falkenborg. On je ovdje od sinoć s nama, znajete da je žiri donio odluku da za jedan od boljih filmova bude upravo norveški film Fucking Adopted, ako sam dobro ovoga sjetio, ima zanimljiv naziv pa mi se urezalo sjećanje. U svakom slučaju, evo i veleposlanika smo jučer upoznali sa nekim lijepim zgodama i sadržajima vezanim za grad Bjelovar i vjerujem da su evo, svi tu naši gosti dobro došli u ovih idućih tjedan dana, da ćemo na primjeren način obilježiti dan grada, samo se nadam da će biti lijepog vremena kao što je do danas i da ćemo biti. Upravo sam otvorio izložbu Old Timer, klasik kluba koji je organizirao izložbu Old Timera na ovom drugom dijelu grada. Idući tjedan ćemo dakle napraviti ovo sve sa Morkom i sa Mupom. Tako da mislim da će sve biti kao prošle godine, jedino, nažalost, nećemo kuhati grah. Možemo pogledati. Ako neko nije jasno, možemo nazvati sam. Možemo malo proći da vidite ovo što možemo.